Stigli smo i do naših showbiz čakula, kao što smo već najavili prije Albinice. S nama je naš Ennio Della Via, kao i svakog utorka. A danas nam je prva polufinalna večer Eurosonga, gdje će se za mjesto u finalu boriti i naša Albina. Pa Ennio, dobro ti jutro. Kako dobro si jutros? Odlično, sunčano kao i vani. Prpošan. Odlično. Jesi ti malo provjerio ovu konkurenciju za današnji večer? Što misliš kako će proći Albina? Pa ima svega u toj prvoj polufinalnoj večeri. I žanrovski i vizualno ima svega. Od ruske predstavnice koja pjeva za ženska prava, preko Belgijke koja pjeva, počinje pjesmu sa stihovima "Probudila sam se i želim pit alkohol i pušit". Ima doista. Isto svega. Azerbajdžan je zanimljiv, Izrael je zanimljiv. I Matahari. Matahari, da. Matahari. Vrlo šarolika. Večer će biti, ono što je zanimljivo, da od svih samo, ako se ne varam, dvoje predstavnika ne pjeva na engleskom jeziku, to su Ukrajina i Rusija. Da, kažu da smo dobili zapravo dosta tešku konkurenciju u ovoj prvoj polufinalnoj večeri. Tko su po tebi favoriti danas? Pa mislim da bi trebao biti pjevačica Destiny, predstavnica Malte, ako je ona po kladionicama, treba biti u prva tri mjesta cjelokupnog natjecanja. Večeras je njezino biti ili ne biti, pokazati se da li hoće li to doista biti tako ili se do sutra ujutro sve može promijeniti. Znači da je ona ta koja po tebi odskače i koja sigurno ulazi u finale? Ili? Možda odskače i predstavnica Cipra, koja je već podigla prašinu sa stihovima. Digla se Ciparska pravoslavna crkva zbog toga što ona priča o ljubavi prema đavolu. Također je jako zanimljiv i švedski predstavnik. To je 19-godišnjak koji je kao dijete iz Konga došao u Švedsku, živi u malom mjestu, prije dvije godine osvojio titulu švedskog idola na njihovom natjecanju i sad ima jednu vrlo pop modernu pjesmu. Vidjet ćemo i kako će on proći večeras. Švedska uvijek drži nivo, to zaista moramo reći. Oni si ni ne mogu dopustiti da pošalju neku pjesmu koja nije u nekakvim visokim produkcijskim standardima. Ali kakva je reakcija javnosti na našu Albinu? Pratimo sve, hvale svi kako odlično priča engleski, to je kao bila vijest dana. Njezine outfite svi hvale. Što strani mediji kažu, pišu kada je hrvatska predstavnica u pitanju? Pa ima jako puno komplimenata, ima nekakvih i provokacija. Da čujemo sve. Norvežani se zapravo sprdaju na račun pokušaja manipulacije masama sa imenom društvene mreže, dok na istoj toj društvenoj mreži TikTok samo 142 korisnika su iskoristila pjesmu za snimanje videa. Time žele zapravo ukazati kako pjesma nije ipak uspjela u onome u čemu je trebala. Engleski, da, pričaš, možda nema najbolji naglasak, najbolji izgovor, ali dosta ona šaroliko se izražava i dobro. Da, dobra je. Odlično. Je li možda ovo veliki povratak Hrvatske na Eurosong i kako bi ti ocijenio Albininu prezentnost? Je li to zaista ona ili je samo uskočila u ulogu? Pa vjerojatno je skočila u ulogu. Mislim, možemo je usporediti sa njezinog pojavljivanja u javnosti i sad od tog spota koji je najavio njezin nastup na Eurosongu se vidi u kojem smjeru će njezin vizualni identitet ići. Jednako tako, ona je zapravo nekakva modna ikona ili se isfurava na modnu ikonu već tjedan dana u Nizozemskoj, ali to je u redu. I ona sama kaže, nigdje ne izlazim, ovo je mojih ono jedan dana partijanja, pa zašto da ne? Pa makar i u Nizozemskoj. Makar i u Nizozemskoj. Da. Znamo da je u nadi spas. Je li večera sve moguće? Sve. I da uđemo i da ne uđemo? I sve je moguće. Pa Izrael ima jako odličnu pjesmu, pa nije prema kladionicama jako visoko. Mi malo se dižemo po kladionicama, malo se spuštamo. Pa nadajmo se da će biti zabavno večeras. Koja je tvoja osobna prognoza? Ja mislim da prolazimo svakako u finale i držat ću se prognoze, vrlo ambiciozne prognoze od prošli put kad smo pričali prije nekoliko tjedana na istu temu. Ja kažem da će biti osma, što bi bilo iznimno za osma u finalu. Osma u finalu. Zapravo onda bio vrlo dobar uspjeh naspram posljednjih predstavnika. To je istina, jer nama je najbolje mjesto prije 20 godina imala Vana.
Deseta, je li tako? Deseto mjesto. Nakon toga išli smo samo nizbrdo. Često puta nismo ni došli do finala. Recimo, vrlo je zanimljivo vidjeti da je najlošiji plasman imala Franka Batelj sa pjesmom Crazy, gdje je bila na 38. mjestu. Ona, međutim, u medijskom prostoru nije bilo ni drvlja ni kamenja po njoj kao i nekoliko godina ranije, 6 godina ranije, ako se ne varam, kad je Nina Badrić završila na 29. mjestu s pjesmom Nebo. Ali evo, u nekakvoj recentnoj našoj povijesti u Eurosongu, jedan od boljih plasmana je bio Žak Houdek s onom duetom samim sa sobom. On je završio na 13. mjestu. Da, ali to je samo dokaz da treba neki catch imati uvijek da, za Eurosong. Mislim, ja ne znam, ali ko nekom lajku, meni se čini da taj Eurosong zapravo i nije toliko mjerodavan koliko neki pjevač stvarno dobro pjeva ili ne pjeva, nego čisto eto koliko si uspio bit drugačiji, zemlja ti trenutno politički ovisna o nečemu i tako dalje i tako dalje. Pa ima tu svega, ali to je zapravo predstavljanje, to je nekad predstavljalo svaka zemlja svoju zavičajnu pjesmu, skoro pa zavičajnu pjesmu. Danas je to dosta uniformirano. Ide se na provokaciju, ali u različitim smjerovima provokacije. Tako je. Ajmo sad pretres kladionice, imamo još dosta vremena i kladionice nam idu na ruku, prognoziraju da ulazimo u finale i da ćemo biti u prvih 10. Dakle, trebamo li se zanositi? Eurosong je vrlo sklisko područje. Ne trebamo se zanositi, trebamo biti pozitivni, ali ako i prođemo samo u finale, to je već za ovaj izbor, za Hrvatsku na izboru pjesme za pjesmu Eurovizije dosta velik uspjeh. Malo prije si mi pričao kako stojimo na kladionicama, pa možda da ponovimo čisto zbog naših gledatelja. Da, za večeras, jučer je bila prognoza da ćemo završiti večeras na 7. mjestu, evo jutro smo pali na 8. ali i dalje smo u top 10. U finalu nam se predviđa 18. mjesto. Možda se to još svašta se može dogoditi nakon večerašnjeg nastupa. Spominju se nekakvi hologrami, nekoliko albina na sceni, pa ćemo vidjeti ako je... Znači, uložilo se u nastup. Ako su dva Žaka došla do 13. mjesta, šta može 6 albina napraviti na jednoj pozornici? Znamo da se tamo plaća svaki element, oprosti Sandra. Da. Sve što želiš zapravo na pozornici Eurosonga moraš posebno platiti. Da. Ako se sjećamo se kroz povijest, i klizalište smo imali na stage-u i svašta je tu nešto bilo. Svega je bilo. Koliko novaca, toliko zabave. Feminemke su onu klupu platile 1000 eura. No, da, loše se proslavile. Da. Ja se nadam da nećemo onda 6 albina puno platiti i loše završiti. Samo da bar onda završimo na nekom dobrom mjestu. Roko morao platiti krila. Mislim da su ta krila uvezena iz Hrvatske. Osim možda carine, ali ne, to je sve Evropska unija. Ništa nismo plaćali. Pa kada gledamo albinine javne nastupe, vidimo da je jako sigurna u sebe, vlada materijom. Može li to biti možda dvostruki mač? Pa ona lijepo se izražava, kao što sam rekao. Može biti, a mislim, bila bi puno lošija da je nesigurna. Istina je da to djeluje jako isforsirano i neautentično. Imate osjećaj kao da gledate neku američku pop zvijezdu koja daje intervju kod doktora Phila ili Oprah. Pa tu zapravo imate jednu fasadu fejka ispod koje ne znate kakva se osoba zapravo krije. Sve je moguće, ali mislim da je ona u prezentnosti jako dobra. Da, ali zapravo i treba ući u neku ulogu kada je tamo. Mislim... Taj imidž Barbike, te nekakve pop princeze, slatkice, odgovara joj. Koliko je prirodna, koliko je tu još malo izdrilana da uđe u tu ulogu, ali dobro joj pristaje. Da se tamo šeće u poderanim trapericama i košulji, opet ne bi bilo dobro. Opet ne bi bilo dobro, uvijek će dušobrižnici dežurni naći zamjerku. Dobro, svašta smo pretresli, možda još da te pitamo koji je tebi naš najbolji nastup u povijesti Eurosonga od kada smo samostalna država Hrvatska? Teško pitanje. Vjerojatno Doris Dragović, iako je zapravo vrlo jednostavan nastup. Također bile su zanimljive i Nina Kraljić i Danijela Martinović. Meni je Danijela. Vrlo su zapravo slična koreografija. Odjevene su u nekom trenutku, one jedan sloj odjeće skidaju sa sobom. Vrlo mali nekakav korak, mala promjena u koreografiji, nekakav ikakav događaj koreografije, a opet upečatljiv. Mi se naravno nadamo pobjedi od Albine, ako pobjedi Hrvatska će bankrotirati, jel? Valjda neće. Šta, valjda neće bankrotirati ili valjda neće pobijediti? Javna kuća će onda morati jako puno novaca tu potrošiti, pa ćemo vidjeti kako će to proći. Mene je samo strah da ne podignu ovo.
naknadu, pretplatu čovječe, hvala. Da je mani sa čorava posta. Onako je previsoka. Enio, puno ti hvala. Nadam se da ćemo sljedeći utorak razgovarati o finalu Eurosonga u Hrvatskoj. Koliko je to izvjesno? Ne previše. Dobro.